Da još jednom poštujem ovo mjesto, to gdje su izgubila život dva čovjeka i mnogi strepili za svoje živote, neki se još uvijek leče. Ovdje levo dole, prema pričanju Pavela Dozga, i turski vozač, a tu negdje i naš čovjek, 74 godine. Moje poštovanje. Nećemo vam zaboraviti nikad. Da se više nikada ne dogodi. Ovo je bio nadvoznak.